odabrao večer u Otvorenom kakve promjene će donijeti izbori za Europski parlament. Tko prednjači među kandidatima za predsjednika Europske komisije? Koliko je vidljiva kampanja u Hrvatskoj? Koji su hrvatski strateški ciljevi u europskim politikama? Dva i pol tjedna do izbora, naši gosti večeras su profesor sa Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu, Kristijan Kotarski. Dobro večer. U Dubrovniku s nama profesor Pero Maldini. Dobro večer. I naš treći gost u Zagrebačkom studiju, vanjskopolitički komentator HRT-a Tihomir Vinković. Dobro večer. Profesor Maldini, krenemo od vas, idemo dakle od Dubrovnika. Profesore, kampanja u Hrvatskoj, koliko je uopće vidljiva i koliko je zasjenjena zapravo domaćim zbivanjima oko sastavljanja vlade i rezultata parlamentarnih izbora? Pa upravo to su i razlozi da je zapravo koji su zasjenili ovu kampanju. Naime, ako govorimo o dvije kampanje, jedna je znači ova naša kampanja za izbore za članove Europskog parlamenta, koja je u vrlo ovome kratkome vremenu u kojem smo izrazito kratkome, u kojem se formirala vlada u odnosu na mnoge druge europske zemlje kojima mjeseci trebaju za to. Dakle, još uvijek je bila zagrijana od prethodno pregrijane predizborne i same izborne ove kampanje cijela atmosfera, što je na neki način potpuno skrenulo fokus dakle na događaje koji su vezani dakle za nacionalnu politiku i postizborne koalicije, odnosno stvaranje postizborne većine. E sad, u tom kontekstu počela je, naravno, puno duže već, dakle, ona već je na pola, još ova tri tjedna koliko traje, ne možemo reći da je vidljiva. Tu i tamo se pojavljuju kandidati, tu i tamo obilaze teren. Postoje reportaže, znači, kroz medije koji naglašavaju manje ili više, uglavnom reportaže ono što su kandidati negdje izrekli, ali u principu da još uvijek, iako je se sad sve na neki način stabiliziralo što se tiče unutarnje političke situacije, ta kampanja je ozbiljno zasjenjena. Ne samo zaslugom ovih okolnosti, već i zaslugom samih kandidata koji se baš nisu pretjerano, čini mi se, potrudili da jasnije oblikuju svoje politike i da se na neki način nametnu. Hoće li se to dogoditi u sljedeća tri tjedna, ostaje za vidjeti, ali čini mi se također da tome kumuje i nešto što možemo reći jedan zamor ovom prilično vrućom, dakle burnom političkom situacijom koja je prethodila, i pitanje je dakle da li će i građani sami, makar možda kandidati i bili vidljiviji, bili artikuliraniji u javno-političkom prostoru, da li će građani pomalo zamoreni i iscrpljeni od ove situacije obraćati toliko pozornosti koliko bi zapravo ta situacija zahtijevala. Naime, nakon 10 godina čini se da još uvijek nije sazrela jedna situacija da mi shvaćamo europsku politiku ne kao vanjsku, nego da shvaćamo zapravo kao unutarnju politiku par excellence. Jer odluke koje donose Europski parlament i participacija europskim politikama je zapravo nešto što izravno tangira živote svih građana. Dakle, u tom smislu neki mali pomak jest pomaknuti, to se vidi u ovim sadržaju ovoga što kandidati manje ili više, ne svi, nažalost, govore, gdje je nekadašnji akcent sa nacionalne politike ipak prebačen na europske politike, a one koje se tiču zapravo nacionalnih pitanja, što je svakako kvalitativni pomak prema naprijed. Ali još opet ću ponoviti, dakle, nije jasno vidljivo i prilično zasjenjeno postojećom situacijom, i ako se u ova preostala tri tjedna neke stvari u tom smislu, u smislu veće vidljivosti, ne promijene, čini mi se da će nekako proći sve prilično potiho. Profesor Kotarski, kako zapravo diše se diljem Europe? Naravno, Hrvatska, znamo, je najmlađa članica, druge imaju puno duže članstvo u Europskoj uniji. Međutim, jesu li zaživjeli te nekakve zajednička stajališta prema velikoj zemlji, zajedničkoj Europskoj uniji, ili dalje svi onako diše ovako pomalo kao i Hrvatska, to je više prema nekom nacionalnom identitetu? Pa, Europa nije država, nije dakle naddržava. Možemo debatirati i o tome koliko bi to bilo poželjno, ali u svakom slučaju još uvijek imate jako mali nukleus za ono što bi mogli nazvati europskim građaninom. Dakle, imate ljude koji se isključivo definiraju kao Europljani, a ne kao građani svojih matičnih država, bilo Danske, Njemačke, Hrvatske. Podaci Eurobarometra pokazuju da vam možda u Europskoj uniji ima otprilike 5% maksimalno građana koji se isključivo definiraju kroz prizmu europejstva, znači isključivo se percipiraju kao Europljani, a ne građani država poput Francuske. I u svakom slučaju, budući da je većina ta koja ističe svoj nacionalni identitet,
a onda paralelno uz to i europski u sve većoj mjeri. Naravno da su rasprave unutar nacionalnih političkih arena još uvijek primarno fokusirane na nacionalna pitanja. I u Austriji, gdje sam bio nedavno, isto vam tamo, ok, oni su puno osvješteniji po pitanju tih europskih tema, puno se jasnije artikulirani debatira, ali još uvijek imate taj pristup, ok, mi ćemo poslati te ljude u Brisel, u parlament, što će oni za uzvrat dati natrag Austriji? Ne gleda se toliko kako će se to prelomiti, reflektirati na Europsku uniju u cjelini. Tako da, jednostavno, još smo, ja bih rekao, dosta desetljeća od toga da bi eventualno imali situaciju da se velika većina građana u Europskoj uniji definira kroz taj europski identitet. A što se tiče naših građana, ja bih rekao da je problem da se ljudi, da ljudi doživljavaju Europsku uniju primarno kroz transfer sredstava iz europskih fondova. To je zapravo dominantna koncepcija. I vrlo malo se u javnom prostoru raspravlja, mi ne znamo zapravo stajališta naših glavnih političkih stranaka oko ključnih tema o kojih se danas debatira u Europskoj uniji, kakav je. Što će učiniti po pitanju ideje da se ukine veto u nekim područjima u kojima se još uvijek odluke donose jednoglasno, poput vanjske politike i obrambene politike, poput porezne politike. Jednostavno, tu nemamo jasan stav dominantnih aktera koji mogu prebaciti izborni prag, da znamo, ok, da li je neko za to da Hrvatska izgubi pravo veta. Ako gubi pravo veta, što konkretno bi se trebalo poduzeti da Hrvatska kao država ne bude preglasana, odnosno pregažena od strane velikih članica koje onda preuzimaju jasno igru u svoje ruke. Tako da, pitanje regulacije ovih novih tehnologija, umjetne inteligencije. Mislim, u javnom prostoru Hrvatske uopće nije bilo rasprave oko toga kako se pozicionirati spram tih novih tehnologija koje će radikalno preoblikovati naše živote. Tako da, bojim se da je dosta u Hrvatskoj taj mentalitet parohijalne političke kulture i tu jednostavno samo se referiramo na neka nacionalna pitanja i zapravo ova kampanja, to je nastavak kampanje za parlamentarne izbore. Mi ne možemo, evo, kad uspoređujete Beč i Zagreb, Beč je oblijepljen plakatima s kojih vas pozdravljaju naspješena manje ili više lica kandidata koji pričaju o europskim temama. Ja nisam baš u Zagrebu vidio, pa čak i van Zagreba, previše tih plakata koji bi pozivali građane. Onda recimo, evo, jedna anegdota, na ulici vidite poštanske sandučiće austrijske pošte gdje vas pozivaju, ako ne možete biti u zemlji ili putujete negdje, da pismom dostavite svoj glas, jer vaš je glas izuzetno bitan na tim izborima. Evo, to je jedna paralela koju bih povukao sa nekim drugim državama. Tihomire, znamo da se živio u Belgiji, živio se i u nekim drugim zemljama. Poznaš kako to sve skupa diše. U Hrvatskoj ljudi, ipak birači, manje više primarno glasuju svjetonazorski. Je li takva situacija i u drugim zemljama? Ili su pragmatičniji pa odlučuju prema nekim gospodarskim pitanjima ili sigurnosnim pitanjima ili ipak se sve svede na neke ideologije, što bi rekao? Razlika je ogromna. Recimo, ako gledamo, sad si spomenula sigurnosna pitanja. Svi gledaju svoj interes. Tamo, recimo, Španjolska i Portugal. Neće toliko biti sigurnosna i zajednička obrana. Ali pogledajte Estoniju, Latviju i Litvu. To je jedno od glavnih pitanja. Danas je, recimo, bilo na jednoj francuskoj televiziji veliki prikaz što se događa u Poljskoj, odnosno mobilizacija, nešto kao njihove nacionalne garde. I poslije toga je bila rasprava šokantna za Francuze, pa vidite što oni rade, pa nije li to pretjerivanje i slično. Dakle, mi nemamo iste probleme. Niti na iste probleme, niti na probleme koji bi se mogli ticati svih nas kao uvoz poljoprivrednih proizvoda. Recimo, u Hrvatskoj kada se govori o velikom uvozu poljoprivrednih proizvoda, mislimo na to Španjolska, recimo, Italija, možda Grčka, masline i slično. A kad oni govore o tome prosvjedi njihovih seljaka, to je uvoz iz Magreba, to je uvoz iz Latinske Amerike i slično. Dakle, o istoj temi mi gledamo različito. I to je, europska politika je nešto što se događa u Briselu, a ovo ostalo mi moramo rješavati kod sebe, što je potpuno pogrešno. Ako znamo negdje 85%, ajde, zakona se donosi u europskim institucijama. Europski parlament samo potvrđuje zakone, odnosno može debatirati o tome zakonima koje predlažu Europsko vijeće, dakle u kojemu su čelnici države i vlada, odnosno Vijeće Europske unije gdje su njihovi predstavnici i Europska komisija. Ali 85% toga se primjenjuje u zakonodavstvu država članica. I onda kažu, a oni u Briselu su nam to napravili. Ne, oni u Briselu. To su naši predstavnici tamo bili i naši predstavnici se trebaju brinuti za naše interese. Zbog toga trebamo znati koga biramo, zašto ga biramo i što ta osoba govori da će napraviti ako ga izaberemo, a onda poslije možemo vidjeti je li se to stvarno i dogodilo.
Profesore Maldini, znamo kakav je bio sastav hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu u prošlom sazivu. Dakle, ponajviše po 4 mandata imali su SDP i HDZ, Hrast koji je naslijedio konzervativce i IDS po 1 i 2 nezavisna kandidata. E sad, naravno, s obzirom na blizinu parlamentarnih izbora, da je zaočekivati da će se taj val nekako prelijeti dalje možda i prema europskim izborima. Kakve promjene eventualno očekujete? Mogu li se tu MOST, Domovinski pokret, Možemo doći do nekoga mandata i naravno lista liberala koja je se sklopila? Pa čini mi se ne prevelike. Premda, s obzirom da je Hrvatska jedna izborna jedinica, onda znači izlaznost će tu biti čimbenik koji će svakako imati utjecaja na to. Naime, mislim da s jedne strane, prethodno što je rečeno u smislu ove zasićenosti građana nad ovim parlamentarnim izborima, to može biti otegotni činitelj u smislu smanjene izlaznosti. S druge strane, ipak situacija, pogotovo kroz ovaj proteklih nekoliko godina, a kroz prevladavanje ovih dviju velikih kriza i sredstva koja smo dobili, znači kroz ovaj plan oporavka, je nešto što su građani izravno i uvišekratno osjetili. I s druge strane, ulazak u eurozonu, ulazak u Schengen je nešto što su također građani izravno osjetili i to može biti činitelj koji će povećati zapravo izlaznost. I ja čak vjerujem ovo drugo da bi moglo biti možda ne previše, ali svakako više nego što je to bilo u prethodnim ciklusima. E sad, ako izlaznost bude veća, onda te manje stranke imaju šanse da barem po jednog svog kandidata da ima veće šanse da uđe u Europski parlament. Ako ta izlaznost bude manja, onda svakako, naravno, Dontova metoda da favorizira uvijek one većinske liste, pa bi to recimo mogao raspored tih mjesta biti sličan onome kao što smo ga već imali i do sada. Također imamo tu jednu situaciju koju je recimo, ne znam možemo li reći tradicionalna, s obzirom da smo tri ciklusa imali, a to je da građani recimo stranku koja je glavna oporbena stranka ili grupacija na određeni način daju nešto veći broj da bi se eventualno možda neka ravnoteža stvorila na europskim izborima u odnosu na znači vladajuću strukturu. Kada je se tako nešto recimo na prošlim parlamentarnim izborima dogodilo, SDP je dobio taj jedan neočekivani zapravo mandat, a HDZ ga je izgubio. E sad, da li će se to sada ponoviti? Vjerojatno neće, iz razloga što je prekratko razdoblje između, dakle, tek se formirala znači vlast, a s druge strane za 3 tjedna imamo te izbore. Dakle, to su sve elementi koji će utjecati na mogućnost za taj broj od 12, kako će se i na koji način zapravo popuniti. Profesore Kotarski, razgovarali smo malo prije i govori se već duže vrijeme o tom nekom očekivanom i procjenama da će doći do tog zaokreta u desno, tog populističkog pokreta i tako dalje. E sad, taj desni pokret, cijela desnica, ta europska, koju se pribojavaju svi oni koji su na drugoj liberalnoj strani, koliko ona može biti jedinstvena? Pa ja mislim da se u medijima prečesto provlači teza da je to homogeni monolitni blok koji kada stekne određen utjecaj institucijama Europske unije nepovratno vodi Europsku uniju ka raspadu. Ja bih rekao da među tim strankama postoji jako puno razlika. Evo, u zadnje vrijeme vidim dosta otvoreno ratuju njemački AfD i Marine Le Pen, dakle, koja zapravo želi skinuti sa sebe stigmu jedne antieuropske stranke. Ima dosta dobre izglede da pobjedi na sljedećim predsjedničkim izborima u Francuskoj i baš joj ne odgovara da ju se stavlja u isti koš sa AfD-om za kojeg se recimo veže ideja ksenofobije, percepcija ksenofobije, onaj plan deportacije, odnosno iseljavanja stranih useljenika u Njemačku. To je nešto što čak ni Le Pen nije dobro sjelo i ona se pokušava nekako distancirati. Tako da ono što je Tihomir rekao, percepcije prijetnji građana su različite, a i naravno kalkulacije stranaka, odnosno političkih aktera, su također vrlo, vrlo različite. Ono što je isto dosta bitno reći, da i na ljevici postoje određene podjele, tako da ono što je sigurna konstanta, odnosno što ćemo vidjeti sad kao i 2019. samo će se potvrditi taj trend ka većoj fragmentaciji. A veća fragmentacija, kao i u nacionalnim političkim arenama, znači nešto teže postizanje konsenzusa, odnosno teže i sporije donošenje odluka. To je ono što možemo očekivati. A ja bih rekao da će se klatno sigurno pomaknuti u desno, ali ne bi trebalo bi zapravo osvijestiti da to pomicanje klatna u desno ne dolazi od strane
starijih birača, dakle građana starije životne dobi. Oni su općenito vrlo lojalni političkim strankama za koje su glasovali u mladosti i za koje imaju naviku glasovati. Ono što je jako zanimljivo, 2019. kad smo imali europarlamentarne izbore, imali ste taman zenit onog pokreta, Petci za planetu, Zemlju, školarci su marširali, tražili su borbu protiv klimatskih promjena. Sad je to naprosto oslabilo. Jednostavno pokazalo se da ideja kontroliranja klimatskih promjena podrazumijeva jako puno regulacije, jako puno troškova i ideja je postala u nekim krugovima dosta toksična. Na kraju što je zanimljivo, ipak na novac. Da, i sad što je zanimljivo. Birači, odnosno političke stranke lijevo od centra su polagale velike nade upravo u mladež, da će mladež biti ta koja će generirati veliku podršku za centrističke i lijeve stranke. Ali recentna ispitivanja nam pokazuju da je masa mladih ljudi odlučila po prvi puta koketirati sa vrlo desnim kandidatima, jer su zasićeni naprosto političkim establishmentom, vide niz konkretnih problema za koje smatraju da mainstream, dakle srednjestrujaške političke stranke, ne mogu dobro riješiti. Jednostavno, odlučili su se kockati sa glasovima. Jednostavno kažu, nemamo što za izgubiti. Idemo vidjeti što nam donosi neka druga opcija. Evo, tako da u Nizozemskoj imate vladu u kojoj će koalicijski partner biti Geert Wilders. Nešto što je bilo nezamislivo do prije koji mjeseca, sada je postala europska realnost. I očito trend koji će utabati slične promjene u nekim drugim državama članicama. Tihomir, zanimljivo, u kontekstu mladih birača Njemačka se pridružila onoj listi malobrojnih zemalja koja je sad spustila dobnu granicu za glasanje na 16 godina i vrlo intenzivnu zapravo kampanju rade kao prvi put, prvi poljubac, prvo glasovanje i tako dalje. Gdje to ide zapravo? Čak ima nekih zagovornika u Njemačkoj koji bi htjeli dopustiti glasovanje sa 14 godina. Ma da, da, iz vrtića odmah bi se isto moglo glasovati ako misli da će dobiti glasa. Jedan populizam koji je postao u Njemačkoj bio jak, a bio je u Europi jak, posebno 2018. i 2019. do COVID-a, recimo, je bio taj zeleni populizam. To je bilo, sve su se stranke za one izbore 2019. preorientirane na zelenu politiku. Kad je Ursula von der Leyen, znamo kako je došla preko reda, između reda nije bila onaj glavni kandidat na izborima, kada je došla na čelo Europske komisije, znala je što mora reći parlamentarcima koji također moraju potvrditi, a to je bilo zelena politika i digitalizacija. Pa je bio zeleni plan, pa Fit for 55, pa sve ostalo. Sve se temeljilo na zelenoj politici, a kada gledamo kako se to na kraju razvodnilo, nije se razvodnilo zbog toga što mi ne želimo svjež zrak, vodu ili slično, nego ne želimo s jedne strane diktaturu i želimo živjeti u realnom svijetu. A u tom realnom svijetu, da bismo živjeli, moramo biti barem nekako konkurentni, a europska konkurentnost pada upravo zbog te strahovite regulacije koje dolaze konstantno i svi za to optužuju u Brisel. A s druge strane, ne gledaju kako se medijski jednostavno pumpala ta kampanja da je Brisel, govorimo o ovom političkom Briselu, naravno europskom Briselu, morao reagirati na takav način, pa su se ispaljivale bivšeg izvršnog potpredsjednika Europske komisije Timmermansa parole, sad ćemo ovo, sad ćemo ono, bit ćemo zeleni, ne znam, za 5 godina, nećemo više ništa zarađivati. A sada odjednom o tome nitko ne govori. Evo, zanimljivo je Markus Söder, koji je bio jedan od protagonista i pobornika električnih vozila u Njemačkoj, dakle na čelu CSU-a, koji sad najedanput kaže, pa ipak bi trebali razmisliti o tome da ukinemo zabranu prodaje motora s unutarnjim sagorijevanjem od 2035. Zato što mu se uništava automobilska industrija. Upravo tako. Opet novac. Tihomira, u četvrtak velika EBU debata, ili tako, na kojoj su pozvani špicen kandidati, sudjelovat će redom Walter Bayer iz Austrije, Europska ljevica, Sandro Gozi, Italija, Renew Europe, zatim Europska pučka stranka, naravno Ursula von der Leyen, Terry Reinke, Njemačka, Europski zeleni, Nikola Schmidt, Luksemburg, stranka Europskih socijalista. Biće sigurno jako zanimljivo, volimo sučeljavanja. Kakva lica smo do sad vidjeli ovih špicen kandidata? Ovo je treći puta da imamo špicne kandidata, odnosno glavnog kandidata, ne znam zašto iz njemačkog jezika to preuzeli, kada je 2014. kada su izašli s tim, bilo je gotovo jasno da će Jean-Claude Juncker, koji je bio predsjednik vlade u Luksemburgu iz Europske pučke stranke, dobiti, da će on postati to što je postao, a da će njegov protokandidat iz Njemačke socijalisti, da će on doći na mjesto predsjednika parlamenta. I to je bilo jasno, te dvije stranke su tada imale dovoljnu većinu da mogu sklopiti neku svojevrsnu koaliciju. Međutim, da bi netko uopće bio u Europskoj komisiji, mora ga predložiti njegova država. Tko je u tom trenutku na vlasti u jednoj od 27 država, svaka država predlaže svog kandidata i obično to rade iz kandidata koji je iz stranke na čelu ili koalicijske stranke. Iz ovog popisa koji se rekla, jedino Terry Reinke, odnosno Tereza bi je pravo ime njeno bilo, iz zelenih ona jedino ima šanse zato što u Njemačkoj je na vlasti ta tročlana koalicija socijaldemokrata, zelenih i liberala. Međutim, kada pogledamo malo dalje,
Ursula von der Leyen, koja dolazi iz Kršćanske demokratske unije, koja nije na vlasti u Njemačkoj, to znamo, je dobila potporu vrlo jasnu i njemačkih socijalista i s druge strane malo manje, ali njemačkih zelenih i liberali se o tome, njemački liberali govorim, o tome izjašnjavaju da će ipak nju predložiti za... Bez obzira na aferu oko Pfizera. Bez obzira na to što nije u koaliciji. A za ove ostale kandidate, gospodin Schmidt koji je iz Luksemburga, njegova stranka više nije u vlasti, sada je koalicija kršćanskih demokrata i liberala, dakle njegova socijaldemokratska stranka nije u vlasti, iako je on u Europskoj komisiji, ali po onoj prethodni teško, kažu neki i zbog osobnih nesuglasica njega i sadašnjeg premijera Luka da bi ga uopće predložio. A Austrija, austrijski komunist, odnosno austrijska ljevica, oni također nisu na vlasti. A liberali, to je jedna od najčudnijih kombinacija, ako mogu reći. Dakle, njihov kandidat Goci je bio za vrijeme Renzijeve vlade, liberalne vlade u Italiji, podtajnik za europske poslove, vanjske poslove, nešto slično tome. A onda je poslije nekog vremena došao u Filipovu vladu, dakle vladu u kojoj je Macron stvarao u Francuskoj. Dakle, u Francuskoj je bio isto tako nešto u vladi i na kraju izabran 2019. na listi francuskih liberala, odnosno marša Macronove stranke, da bi ušao u Europski parlament, a sada ga Talijani kandidiraju. I jasno je da neće proći, jer Giorgia Meloni sigurno neće liberala predložiti. Dakle, zašto onda ovakav sastav na debati? Zato što svaka stranačka skupina, nisu stranke, nego stranačka skupina, ima pravo istaknuti svog špicen kandidata, iako svi vjeruju, svi vjeruju. Govori se najviše o tome, ne možemo više nikakvim anketama vjerovati, da je Ursula von der Leyen najbliže tome. Međutim, sjetimo se prije 5 godina, kada je Europska pučka stranka dobila najviše izbora, a Manfred Weber, njihov kandidat, nije dobio dovoljnu potporu. I odjednom se, poslije dugih pregovora koje su vodili predstavnici stranaka, po 2 iz svake te stranačke grupacije, bili su Europske pučke stranke. Plenković je bio i bio tada, je Krištaš Karinš iz Latvije, sadašnji njihov ministar vanjskih poslova, tada predsjednik vlade. Oni su uspjeli doći do toga da u raspodjeli funkcije ipak Europska pučka stranka dobije svoga čelnika, a onda je naravno iz Njemačke Muti, odnosno Angela Merkel, izmislila svoju ljubimicu, a to je Ursula von der Leyen, koja se, da ne govorimo nešto negativno, je pokazala dovoljno sposobna da to može raditi. Profesore, što će biti sa Mislavom Kolakušićem i Viliborom Sinčićem? Što mislite koliko je jaka njihova kandidatura sada kada idu ovako? I što će biti sa možda evo jednom neobičnom pojavom kod nas u našim političkim prilikama? To je jedna mlada lista influencerica Nina Skočak. Što kažete na njihove kandidature? Pa dakle, što se tiče ove prve dvojice, oni su sve napravili kako bi sebi produljili zapravo egzistenciju u Europskom parlamentu koja je, kako znamo, lukrativna. A oni su anti-europejci i to su jasno pokazali svakom dosadašnjem djelovanju. Dakle, mislim da je koliko god su izgledali čudno prije 5 godina, dogodilo se da je ovaj prvi dobio skoro 70.000 glasova i nije isključeno da bi se takva situacija mogla i ponoviti. Dakle, međutim, meni se čini da je Nina Skočak puno interesantnija pojava i ja mislim da će to biti jedan zgodan test. Test zapravo višestruko. Naime, ona je pripada toj Gen Z generaciji koja je ona generacija mladih ljudi koji su negdje još uvijek idealisti jer su vrlo mladi, ali već su oni koji su ušli zapravo u svijet realnog života i već ih na neki način pritiskaju brige o tome kako i na koji način sebi osigurati egzistenciju, karijeru i sve ono što zapravo mladog predstoji pred mladim čovjekom. E sad, dakle, također da ona je vrlo jasno pokazala jednu nevjerojatnu statistiku zapravo o jednom potpunom izostanku mladih iz svih političkih opcija, svih političkih grupacija i to ne samo unutar, znači među na hrvatskim listama, nije puno bolja situacija čak niti u sadašnjem Europskom parlamentu, a vjerojatno i na sadašnjim listama u europskim zemljama. Dakle, ta jedna generacijska dakle, priča koja je možda negdje, rekli bi ideološki, negdje rekli bi jedna građanska, lijevo-zelena otprilike, ali ne nužno, to nije glavno određenje, glavno je ovo zapravo generacijsko. E sad, ona je influencerica, ima, baš samo na jednoj društvenoj mreži ima preko 200.000 pratitelja, što recimo, tu može biti test kao sličan kao što je bio recimo sa nekim građanskim inicijativama prije. Primjerice, sjećamo se referenduma Srđe grad, sjećamo se referenduma čak uspješnog
naroda, dakle za ubacivanje braka u Ustav, koji su u jednom trenutku dakle to pokušali kapitalizirati pretvarajući se u političke stranke. Pokazalo se to kao fijasko, nisu uopće uspjeli. Sad pitanje, da li ti 200.000 recimo koju pratitelja Nine Skočak znači da je to 200.000 glasova? Ona je s lakoćom 8.500 potpisa skupila. Međutim, da li kad bi 200.000 glasova dobila, dakle to bi bila fantastična, kako bi rekao, to bi bio fenomen, ali malo je vjerojatno da će se to dogoditi na sličan način kao što su ove građanske udruge, kao su se preformirale u stranke, zapravo jednostavno zato što je puno, svi ti pratitelji prate nju kao influencericu, ali ne nužno i nju kao dakle, nekoga koja je političarka i nekoga odnosno, ona koja želi biti političarka ulaskom u Europski parlament. Dakle, to će biti zanimljivo vidjeti također, dakle, da vidimo koliko je mlada generacija uopće ideološki, koliko je ideološki orijentirana, jer kao što smo čuli, evo i kolege su malo prije spomenuli, dakle, znatan dio mladih, što više, kojima je standardno se dosta pripisivala ta jedna otvorenost, ta jedna sklonost ljevici liberalima, evo sada vidimo upravo i suprotne trendove gdje se približavaju dakle desnici zbog svih razloga koje su već prethodno kolege rekli. Dakle, to će biti višestruki jedan test i mislim da je svakako jedna zanimljiva pojava. Profesor Maldini, hvala vam lijepa što ste se uključili u našu emisiju večeras. Lijep pozdrav Dubrovniku. Molim. Profesore Kotarski, bitni podaci što se tiče gospodarstva. Završilo je, barem statistički, za sad razdoblje stagnacije. Otprilike oko 1% rasta BDP-a očekuje ovu godinu, prognozira se ovu godinu za Europsku uniju, za Hrvatsku još nešto malo bolje. Međutim, interesantno je bilo vidjeti zapravo da primjerice zemlje članice koje su prije 20 godina ušle u Europsku uniju, da im se procjenjuje i predviđa da im treba još 10 godina da bi došlo do 90% prosjeka BDP-a po glavi stanovnika, a Hrvatska je sada na 76%. Još uvijek su velike zapravo te razlike između stupnja razvijenosti zemalja članica. Kako to utječe? Pa, dugoročno svaka politička zajednica u kojoj imate jako velike nejednakosti regionalne, izlaže se riziku pojave političkih snaga koje onda dovode u pitanje da li nama to uopće treba. Ono što je naravno jedan od alata Europske unije, to je kohezijska politika. Pokušaj da transferima kroz briselski proračun podignete životni standard. Ali ono što je ključno za naglasiti, to je nešto što vam može pomoći, ali to nije panacea. To nije čarobni štapić koji možete rješavati ozbiljne strukturne probleme gospodarstva samih članica. I jednostavno u tom smislu Hrvatska kao novija članica, ona sada ima skok u smislu konvergencije prema razvojnom prosjeku Europske unije, ali to je po mom sudu poprilično oslonjeno na velike doznake dijaspore i naravno velike transfere koje imamo kroz proračun Europske unije. Mi imamo situaciju da dobijamo 2022. izračunao sam, dobili smo 380 eura po glavi stanovnika neto iz proračuna Europske unije. Te godine, kako se kaže u Bibliji, debelih krava, će u jednom trenutku nestati. Jednostavno će doći do toga da više neto platiše, neće nužno htjeti toliko plaćati. Ili će biti neki drugi prioriteti. Jednostavno više neće biti toliko novaca za transfer kroz poljoprivrednu i kohezijsku politiku. Treba će jačati s obzirom na stanje na ukrajinskoj fronti. Postoji veliko suglasje da treba više ulagati u europsku obranu. I to je svakako nešto što će onda više početi opterećivati i europski proračun i nacionalne proračune i bit će naravno manje sredstava da ih transferirate kroz niz projekata, kroz Europski socijalni fond i sl. Tako da bojim se da nema lakog rješenja i jedino što nam preostaje pogotovo tim manje razvijenim državama, da rade na privlačenju investicija, edukaciji radne snage, podizanju produktivnosti, a to je nešto što naravno ne možete baš lako ostvariti u okviru jednog mandata. To je priča koja traje desetljeće i više. E sad, kako će se tu same članice Europska unija snaći? Ključno je pitanje, jer po svim metrikama Kina i SAD vode tehnološku igru današnjice, a Europska unija tu iznimno zaostaje. Tihomire, tvoja zadnja minuta. Puno vanjsko-političkih pitanja i izazova naravno ima sada Europska unija kao i cijeli svijet. To je pitanje Ukrajine, rata u Gazi, odnosi sa Rusijom, SAD-om, Kinom, Indijom, trgovinski ratovi i tako dalje. Neće biti ni malo jednostavno u idućih 5 godina, ali nije bilo niti u prošlih 5 godina. Koje su sad nekakve... U prošlih 5 godina je bilo puno izazova. Sjećamo se COVID-a, ruske agresije na Ukrajinu, visoke inflacije. Ali ako sada slušamo raspravu o proračunu, trenutačnom proračunu koji vrijedi od 27. ali već se počela rasprava o onome koji će nastupiti, jedna od stvari koje će se morati povesti, a to je
što je profesor rekao da male zemlje trebaju uvježbavati, odnosno obučavati svoju radnu snagu, što bude što kvalitetnije, zato da bi mi njih platili, da ih uvježbavamo i njihovo školanje, da bi onda oni otišli u neke druge zemlje. E, to isto ako govorimo o kohezijskoj politici, ili će to velike zemlje prihvatiti, da i dalje bude kohezijska politika, ili jednostavno neće biti za njih radne snage. A vidimo što se to događa u njemačkom gospodarstvu u jednom trenutku, samo kada stane priljev radne snage iz onih manjih zemalja Europske unije. Puno zanimljivih pitanja, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati, naravno 2,5 tjedna kampanje u Hrvatskoj, ali naravno i na globalnoj sceni Europske unije. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenoga. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama također večeras. Želim vam ostatak večeri da vam bude ugodan s programom Hrvatske radio televizije, ono što slijedi je Dnevnik 3. Laku noć.